Medalju i plaketu dr. Gojko Nikoliš za izuzetan doprinos očuvanju vrednosti antifašizma i antifašističke tradicije u Republici Hrvatskoj posthumno dobija Adam Dupalo. Medalju će primiti njegove kćeri Tanja i Svjetlana. Većina od vas ne zna ko je bio Adam Dupalo. Adam Dupalo je bio partizan. Pripadnik hrvatskog i jugoslavenskog oslobodilačkog pokreta u razdoblju 1941-1945. Antifašist do zadnjega daha, kako se to govori. I ono što je karakteriziralo te ljude, iznimno visoko moralan čovjek, koji je smatrao da je najveće bogatstvo s kojim čovjek može živjeti i koje treba sebi priskrbiti, jeste moralnost, vlastita. I zbog te dvije stvari, zbog te moralnosti, i zbog predanosti i nepokolebljive privrženosti vrijednostima antifašizma, mi smo odlučili da Adamu Dupalu, koji nas je napustio krajem prošle godine, dodijelimo ovu nagradu i zahvaljujemo njegovim kćerima koji su danas s nama ovdje, nagradu Gojko Nikoliš, doktor koji je u vrijeme Drugog svjetskog rata simbolizirao intelektualnu, političku i ljudsku snagu ljudi koji su živjeli na području Korduna, a što mi Srbi u Hrvatskoj u svoje tradicijske vrijednosti smatramo najznačajnijom vrijednošću i najznačajnijom komponentom našeg identiteta koji smo stekli i razvili u 20. stoljeću, a to je vrijednost slobodarskog antifašizma. Hello.